Završnica obilježavanja 40 godina postojanja Zagrebačke galerije Klovićevi dvori bit će u znaku plodonosne suradnje s muzejima Ivana Meštrovića, institucijom koja je nadležna za najveću kulturnu donaciju Republici Hrvatskoj u 20. stoljeću. Naime, povodom 140. obljetnice rođenja Ivana Meštrovića, najznačajnijeg umjetnika ovih prostora i najistaknutijeg kipara hrvatske moderne skulpture, na čak tri etaže i u prekrasnom atriju galerije Klovićevi dvori bit će predstavljen njegov jedinstven i izniman kiparski opus. Ivan Meštrović svojim je djelovanjem obilježio umjetnost Lijepe naše u tolikoj mjeri da se epoha hrvatskog likovnog moderniteta dijeli na razdoblja prije i poslije njega. Porijeklom je iz Dalmatinske Zagore, a nesvakidašnji talent izdvojio ga je iz provincijalne sredine i usmjerio prema svjetskim prijestolnicama kulture i umjetnosti. Meštrovićev se kiparski dar očituje u lirskoj i dramskoj ekspresiji ljudskog tijela, što ga bez sumnje svrstava među istaknute osobnosti svjetske umjetnosti prve polovice 20. stoljeća, te hrvatske umjetnike čija su djela doživjela svjetska priznanja. Također, slikao je u ulju, pisao eseje i pripovjetke te memoare o javnom i političkom životu. Svojim je radom i djelima Ivan Meštrović postao neprikosnoveni nositelj hrvatskog nacionalnog identiteta, a kiparski univerzum koji je stvorio identifikacijska točka čitavog naroda. Sve navedeno, bez sumnje je razlog da posjetite Zagrebačku galeriju Klovićevi dvori i upoznate čudesni epos vrtoglavog uspona, dramatične borbe i mukotrpnog kreativnog pregnuća ovog velikana umjetnosti.